Evo, kao što možemo da vidimo, dragi građani Brčkog distrikta i stanovnici sela Slijepčevića, zaseoka Panjči, 9 je sati i 3 minute, a ulična rasvjeta, kao što vidimo, još nije upaljena. Problem ovaj koji sada navodim je već nekih godinu i pol dana, uzalud su prijave, uzalud je sve. Znači, oni se ne oglašavaju na prijave kvarova, čak su i ovaj nalog, kako se zove, otvorili, držali jedno vrijeme otvoreno i kada sam juče pozvao, kaže, ta je smetnja završena. Ne, rekao, ništa nije završeno. Kako nije? Ne, rekao, nije. Niko nije ni izlazio, ni popravljao, ni ništa. Naprimjer, ovo ovdje sjelca, samo da vidimo koliko se to može fokusirati, da se vidi, pošto je mrak. Ona inače malo radi, malo ne radi, a također ima još ovi sjelica koji uopšte ne radi. Evo, kao što možemo vidjeti, ićemo malo ka dole. Znači, takva je situacija u zaseoku Brkći. Ista, znači, jednostavno plaćamo uličnu rasvjetu, to je onih 5 maraka i 15 feninga za mjerno mjesto. U stvari nikakvo mjerno mjesto nije u pitanju, nego ulična rasvjeta. A eto, 9 sati i nešto, mi rasvjete ovdje nemamo. Tako da ovaj snimak će biti proslijeđen javnom komunalnom preduzeću. Biće također proslijeđen i na par portala u Brčkom distriktu, pa neka objave da vidimo da li će nadležni da reaguju na ovako nešto. Ali ja ću u svakom slučaju sljedeće sedmice, kada ova službenica koja radi u vladi na ovome poslovima ulične rasvjete i slično, kada ona dođe sa odmora, ja ću da, kako se zove, podnesem i njima prijavu pa da vidimo da li oni išta mogu da urade po tom pitanju. Evo, kao što vidimo, zaseok Panjči, seoski put, ulične rasvjete, ni u roamingu. Da vidimo koliko je sati. 21:05, ulične rasvjete i dalje nema. S obzirom da je malo lošije vrijeme i kiša, ne mogu sada snimat malo duže, ali volio bi da snimam, da baš vidimo u koliko će se sati upaliti ulična rasvjeta. A još malo ću snimat da vidite da nije nikakva laž, da nije ništa. Znači, ovo ću i njima da proslijedit ću i portalima, pa ja mislim da će da se pokrenu na... Kada vidi na portalima sam objavio, nije nikakav problem, ja ću stati za toga, svojih postupaka se ne bojim i uvijek stajim iza svojih postupaka. Znači, i njima ću ovo da proslijedim. Evo, kao što vidite, ulične rasvjete i dalje nema. Vidite, to je ovdje. Znači, telefonom sad ne mogu da snimim lijepo, ali vidi se tu sve. Mi uredno moramo platiti, oni uredno ne moraju održavati, ali to je naša realnost, šta da se radi. Evo sad je se upalila ulična rasvjeta, super. Evo, samo da vidimo koliko je sati. 21:06 minuta. U 21:06 minuta se tek pali ulična rasvjeta. Evo, kao što vidite, super, dobro je da nisam morao dugo čekat, da imam i dokaz. Samo dok se one popali, inače jako se sporo pali, par minuta treba da sjelca dostigne svoj maksimum. Evo ga. Sad je malo već bolje. Sad ćemo da vidimo. Samo trenutak. Sad se ponešto i vidi. Mada još to nije to, ali... Idemo malo gore. Evo ga. Ulična rasvjeta konačno upaljena.
u sati 21 i izvinjavam se malo radi kiše, 8 minuta. Vidi se ovdje lijepo. Tako da vidite šta plaćate. Nažalost, u našem selu niko ne želi da pokrene ovakav neki postupak, da prijavi to, čeka se na mene. Ali šta da radim, bolje i ja nego da to stoji tako. Da dajemo pare u ludo. Sada ulična rasvjeta radi, ne mogu da kažem, ali treba da se izađe i da se ulična rasvjeta podesi, da se pali u prvi mračak, kao što je na primjer u selu Trnjaci, selu Sandići i ostalim naseljima. Također i u gradu je tako, znači u gradu čim je prvi mračak, rasvjeta se sva pali. Dok ovdje može kako hoćemo. Sad se vidi pa mogu malo i snimiti. Samo malo. Evo ovako. Da vidimo. Sad ćemo da privučemo. To. Da vidimo u zaseoku Brkići da li je ista situacija, da li je se isto upalilo, a trebalo da jeste. Jeste sve se dole upalilo, super. Ovo je inače donji dio Panića, Arteški bunar, autobuska stanica naša. Zaseok Brkići, jeste. Jeste sve super. Eto, ništa, to bi bilo to. Ovaj snimak će da se objavi na portalima. Naravno, ako oni budu zainteresovani za ovako nešto i ako budu smjeli da objavi ovakve tvrdnje, ali nadam se da hoće.